Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, gledate emisiju Aktualna Hrvatska. Ono čega smo se svi pribojavali, ali se nismo usudili povjerovati da će se dogoditi, na kraju se, nažalost, dogodilo. Rusija je izvršila invaziju na Ukrajinu. Sjednica vlade održana je u Nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici u Zagrebu, a premijer Andrej Plenković je uvodno rekao kako je ruski napad na Ukrajinu najveći vojni pohod na tlu Europe još od Drugog svjetskog rata i najozbiljniji udar na sigurnost cijele Europe i nešto za što smo mislili da se neće i ne može dogoditi u Europi 21. stoljeća. Istaknuo je kako Republika Hrvatska je jedina članica Europske unije i NATO-a koja je bila izložena agresiji prije 30 godina, te najbolje zna što to znači i najbolje razumije Ukrajinu. Podsjetio je kako je Ukrajina jedna od prvih članica Ujedinjenih naroda koja je prva priznala Republiku Hrvatsku. Upozorio je da će događanja u Ukrajini utjecati na cijenu energenata, te podsjetio važnost investiranja u LNG terminal na otoku Krku, kako bi očuvali energetsku neovisnost. Na kraju je pozvao Rusiju da prestane sa vojnim akcijama, te rekao kako će Hrvatska podržati paket sankcija Europske unije prema Rusiji. Osim premijera Plenkovića, na sjednici su o ovoj temi govorili i ministar unutarnjih poslova Davor Božinović, te ministar obrane Mario Banožić. A u nastavku poslušamo izjave sa sjednice vlade. Rusija je započela svoju ničim izazvanu vojnu agresiju i invaziju Ukrajine raketiranjem brojnih ciljeva na čitavom ukrajinskom teritoriju, čime je grubo pogazila suverenitet Ukrajine i međunarodno pravo. Riječ je o najvećem vojnom pohodu na tlu Europe još od Drugog svjetskog rata i najozbiljniji udar na sigurnost cijele Europe. Ovim brutalnim i masovnim napadom Rusija je pogazila i povelju Ujedinjenih naroda, kao i Helsinški završni akt i Europsku sigurnosnu povelju, na kojima počiva Organizacija za europsku sigurnost i suradnju. Time je udarila i u same temelje svjetskog poretka koji se zasniva na miru, stabilnosti i poštovanju suvereniteta i neovisnosti nacija i država. Cijela situacija je isključiva odgovornost Rusije, koju pozivamo da odmah prestane s vojnom agresijom i povuče svoje snage iz Ukrajine. Hrvatska, kao jedina članica NATO-a i Europske unije, koja je i sama prije 30 desetljeća bila žrtva brutalne vojne agresije Miloševićevog režima, najbolje zna što to znači i najbolje razumije Ukrajinu, kojoj hrvatska vlada još jednom izražava svoju punu solidarnost. Ukrajina je u prosincu 1991. bila prva članica Ujedinjenih naroda koja je priznala neovisnost Hrvatske i svi jako dobro znamo koliko nam je to tada značilo. Sada, kada je Ukrajina žrtva agresije, na Hrvatskoj je da bude na pravoj strani. Na strani mira, slobode, demokracije, solidarnosti i međunarodnog prava. Hrvatska bi pogazila sva svoja načela kada danas ne bi stala uz bok ukrajinskom narodu koji se pokazao kao veliki prijatelj hrvatskog naroda. U ovoj izvanrednoj situaciji spremni smo humanitarno i tehnički pomoći Ukrajini. O tome ćemo danas donijeti i odluku na vladi. Te smo spremni prihvatiti i moguće ukrajinske izbjeglice ako za to bude potrebe. U tome Hrvatska ima, nažalost, velikoga iskustva iz vremena Domovinskog rata i rata u Bosni i Hercegovini. Ujedno, večeras će, kao što javnost zna, biti održano izvanredno zasjedanje Europskog vijeća. Ja ću popodne, nakon ove sjednice vlade, otići u Bruxelles i tamo se očekuje da ćemo zajednički usvojiti snažan paket sankcija Europske unije protiv Rusije kao odgovor na ovu agresiju koja se događa jutros. Istodobno, nadamo se da ovakav brutalan napad ne podržava ju i mnogi u Rusiji, jer ovo je napad na ukrajinski narod koji će izazvati mnoge nedužne žrtve, za što nema opravdanja. Otvorena agresija protiv Ukrajine i najveća vojna operacija na našem kontinentu u posljednjih 3/4 stoljeća dramatično je već tijekom jutrošnjega dana promijenila međunarodne odnose i sliku svijeta kakvog smo do sada poznavali.
Stoga je u ovoj situaciji od presudne važnosti da u Hrvatskoj zadržimo jedinstvo i političku stabilnost, a da na razini Europske unije i NATO-a učvrstimo jedinstvo i našu zajedničku odlučnost. Zaočekivati je da će ova agresija imati snažne posljedice, ne samo za sigurnosnu situaciju u Europi i svijetu, već kao što vidimo od jutros i na globalnu cijenu energenata. Naime, od jutros cijena, kada je riječ o nafti, Brenta nafte, skočila je za 6%. Cijena plina, megavat sat, skočio je za 30%. To znači da će vlada, kao što je učinila i najavila već prošloga tjedna, nastaviti sa svojim mjerama ublažavanja udara na standard kućanstava i na poduzeća. Danas je jasnije nego ikada koliko je za Hrvatsku važna diversifikacija opskrbe plinom, kako bismo očuvali našu energetsku neovisnost. I stoga se odluka naše prve vlade o tome da investiramo u LNG terminal na Krku pokazuje od strateške važnosti. Ujedno postavlja se i pitanje ulaganja u naše obrambene sposobnosti, u Hrvatsku vojsku. Stoga ćemo nastaviti ulagati u sposobnosti Hrvatske vojske. Recentni primjeri su i potpisivanje ugovora o nabavci 12 višenamjenskih borbenih aviona Rafal, nabavi borbenih vozila pješaštva Bradley od Sjedinjenih Američkih Država, ali i daljnje ulaganje u sigurnost Hrvatske. Ujedno želim kazati da smo tijekom jutra imali prvo sastanak užeg kabineta, konzultirali se sa svim resorima. Održao sam komunikaciju i sa guvernerom Hrvatske narodne banke, sa čelnikom sigurnosno-obavještajnog sustava, potpredsjednik Medved koji je zadužen za nacionalnu sigurnost, također je aktivan, Ministarstvo unutarnjih poslova, Ministarstvo obrane, Ministarstvo zdravstva, Ministarstvo energetike, Ministarstvo financija. Svi su maksimalno angažirani kako bi održali stabilnost svih segmenata i sastavnicama funkcioniranja u ovakvim okolnostima. Ujedno čuo sam se i sa našim veleposlanicima u Ukrajini, u Ruskoj federaciji, pri Europskoj uniji, pri NATO-u i pri Ujedinjenim narodima, te smo u stalnom kontaktu sa svima njima kako bismo pratili i reakcije svih međunarodnih organizacija. Naša veleposlanica ostaje do daljnjega u Kijevu, to je naša politička odluka, a ona će i cijelo veleposlanstvo brinuti o tome da se hrvatski državljani povuku, oni koji to naravno žele, iz Ukrajine u ovakvim okolnostima. Nazvao sam i predsjednika Milanovića, obavijestio ga o stavovima vlade, a oni, njih možemo sažeti još jednom u 5 točaka. Prvo je najoštrija osuda ničim izazvane ruske agresije na Ukrajinu i na njen suverenitet, te poziv Rusiji da odmah prestane s vojnim napadom. Također, puna solidarnost sa Ukrajinom i ukrajinskim narodom, podržavanje paketa sankcija na sastanku Europske unije večeras, te spremnost Hrvatske da humanitarno i tehnički pomogne Ukrajini, te mogućnost da prihvati ukrajinske izbjeglice. Ujedno sam izrazio i spremnost vlade i moju osobnu da se, s obzirom na ove okolnosti, održi i sjednica Vijeća za nacionalnu sigurnost. Što se mene tiče, taj sastanak može biti već sutra. U svakom slučaju, hrvatska vlada i sve nadležne službe učinit će sve da Hrvatska funkcionira normalno, a da u političkim i daljnjim nastupima vrlo jasno govorimo o onome što se počelo događati jutros od ranih sati ujutro sa ovom nezapamćenom, neviđenom i neopravdanom agresijom Rusije na Ukrajinu. Evo, toliko za uvod. Sada bih dao riječ potpredsjedniku vlade Tomi Medvedu da nas izvijesti najprije o aktivnostima koje se odnose na sustav nacionalne sigurnosti, a potom i o prvoj točci, a ona je vezana za potres. Izvolite, potpredsjedniče. Hvala lijepa, gospodine predsjedniče, kolegice i kolege. Vezano uz okolnosti
ruske agresije na Ukrajinu, želim vas izvijestiti da su sve sastavnice sustava domovinske sigurnosti spremne za izvršenje zadaća u okviru svojih nadležnosti. Kao što sam uvodno rekao, riječ je o prijedlogu odluke o upućivanju žurne pomoći u Ukrajini. Da samo još napomenem da smo imali danas i sastanak parlamentarne većine gdje smo također zauzeli jedinstven stav u vezi ove nove situacije. Ministar Grlić Radman je i primio ruskog veleposlanika te mu izrazio naš prosvjed u vezi agresije i zatražio da se ona obustavi. Molim ministra Božinovića da nas izvijesti o žurnoj pomoći. Izvolite. Hvala lijepo. Dakle, Državna služba Ukrajine za izvanredne situacije od međunarodnih institucija i veleposlanstava država članica Europske unije zatražila pomoć. Kao izraz solidarnosti, Vlada Republike Hrvatske upućuje žurnu pomoć Ukrajini iz raspoloživih zaliha i sredstava Ministarstva unutarnjih poslova, Ministarstva obrane, Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja, Ministarstva zdravstva, Ministarstva vanjskih i europskih poslova i Hrvatske vatrogasne zajednice i to u obliku robe i opreme navedene u predmetnoj odluci. Također zadužuju se Ministarstvo unutarnjih poslova, Ravnateljstvo civilne zaštite i Ministarstvo vanjskih i europskih poslova da organiziraju slanje žurne pomoći. Ukupna procijenjena vrijednost ove tranše početne žurne pomoći iznosi 9.105.866 kuna. Osim toga, Vlada izražava spremnost u pružanju pomoći Ukrajini u poslovima razminiranja, a to se prije svega odnosi na opremanje strojevima te pružanju stručne savjetodavne pomoći. Slijedom navedenog predlažem da Vlada donese odluku o upućivanju žurne pomoći Ukrajini. Hvala. Hvala lijepa ministru Božinoviću. Tko je za ovu odluku? Konstatiram da smo je prihvatili. Zahvaljujem. Nacrt prijedloga odluke o deklariranju oružanih snaga u okviru združenih snaga visoke spremnosti i sastava snaga za brzi odgovor NATO-a. Ministre Banožić, izvolite. Poštovani gospodine predsjedniče, potpredsjednici, ministrice i ministri, odluka o uspostavi snaga za brzi odgovor NATO-a usvojena je još 2002. godine na samitu u Pragu. Na samitu NATO-a u Walesu 2014. godine usvojena je odluka o uspostavi združenih snaga visoke spremnosti NATO-a. Razina spremnosti tih snaga kada su u stupnju pripravnosti je unutar nekoliko dana, ovisno o kojim dijelovima združenih snaga visoke spremnosti je riječ. Republika Hrvatska radi doprinosa euroatlantskoj sigurnosti prepoznala nužnost aktivnog sudjelovanja u združenim snagama visoke spremnosti te u skladu s mogućnostima deklarira snage za njihov sastav. Stoga je na prijedlog Vlade Republike Hrvatske 2015. godine Hrvatski sabor donio odluku o mogućnosti angažiranja snaga u okviru združenih snaga visoke spremnosti i sastava snaga za brzi odgovor NATO-a. U Ministarstvu obrane koje uključuje glavni stožer oružanih snaga provedena je rašlamba mogućnosti deklariranja snaga, te u skladu s tim ovom odlukom predlaže se deklariranje do 10 pripadnika oružanih snaga Republike Hrvatske za angažiranje u okviru združenih snaga visoke spremnosti i sastava snaga za brzi odgovor NATO-a od 2022. i 2023. godini. Navedeno deklariranje je u skladu s nacionalnim interesima Republike Hrvatske kao odgovorne članice NATO-a, koja nastavlja graditi međunarodnu vjerodostojnost te aktivno pridonosti kolektivnoj obrani saveza i sigurnosti euroatlantskog područja. Financijska sredstva za provedbu ove odluke osigurana su u državnom proračunu na razinu Ministarstva obrane. Slijedom navedenoga, u skladu sa Zakonom o obrani, predlaže se da Vlada usvoji ovaj nacrt i da se prijedlog odluke dostavi predsjedniku Republike Hrvatske na donošenje. Hvala vam lijepa, ministre Banožić, tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Bilo je to sve u još jednom izdanju emisije Aktualna Hrvatska. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i ostanite uz program Televizije Jadran.